Evo jedan video iz ležećeg položaja. Današnja tema i način kako da povećate prodaju preko interneta je ono što se zove Be Your Own Champion ili kako bi u Makedoniji se zezali što je cigankan ti umrla pa se sam hvališ. Ako nećemo se sami pohvaliti, ako nećemo sami ispričati svoje uspjehe, teško je očekivati da će to neko drugi napraviti. A, najteže je promovirati svoje proizvode i usluge ako vi niste sigurni da je to ono što vaši kupci žele i ako vi niste 100 posto uvjereni da je to ono najbolje što vi možete i ono što vi možete prodati. Ja znam reći, odnosno kaže se da je skromnost vrlina, a ja znam reći da vrlo često skromnost nije vrlina. Razlog je tomu što prije 100 godina, 50 godina, 20 godina skromnost je bila vrlina. Ali danas kad je svijet, kad živimo u svijetu društvenih medija i kada svatko, evo, korištenjem videa ili promocije sa malo novaca, a, može svoju reklamu ili svoju priču donijeti do velikog broja ljudi, jednostavno oni koji su skromni ne mogu proći, čak i ako imaju dobre proizvode ili usluge, ne mogu proći od toliko buke i dima koje se danas stvara na društvenim medijima. Dakle, savjet današnji je svakako a, potrudite se da prezentirate svoje proizvode i usluge najbolje što možete budite ponosni i izgledajte ponosni na ono što radite jer ono što vi mislite o sebi to će i drugi misliti o vama